konstanta vrlo jasna u svojim postulatima, međutim ono kažemo i tražimo više pravde. Ostala tri postulata su više rada, digitalizacija, manji porezi. I u tom kontekstu smo zapravo na neki način ako bi klikli još davno, praktički sa Dijanom i sa svim ostalima koji su u potrazi, to je neki pursuit for justice, dakle u konstantnoj potrazi. No, ja bih tu učio prvo korupciju, nepotizam i u konačnici prijavljivanje nepravilnosti u javnom sektoru, što jest bitno, što jest problem i jest nakrana, lučio od prijatnog segmenta, jer u konačnici u prijatnog segmentu vi plaćate sa svojim novcima. Ona koja je vlasnik neke tvrtke će sa svojim novcima to pokriti ili neće, ili će tako propasti nažalost. Ali on mora biti taj, ako je on sam korumpiran, onda naravno da sustav mora reagirati, znači kao će reagirati. Ja mi sjetio nešto mi sa našim novcima plaćamo sve te njihove hirove, jer nešto je po konačnici problema, nešto me puno više muči od te komparacije, a to su, to je zapravo sam sad u ovom otopu pričao gdje sam rekao, ljudi. Dakle, nevjerojatno mi je, kad sam čuo ovo izavija Dijane, da dvije godine, sudac nije sazvao ročište na temu povratka na posao slijedom ugovora o radu koji gospođa ima. Jer se ona mora vratiti na svoje radno mjesto, mora. To nije hoće, neće, ona se morala vratiti, već ima godinu i pol dana minimalno. Ne da nije vraćena na radno mjesto, a onda je to način kako joj pomoći, pa će onda ona rješava svoje emotivne, psiho, onakve ovakve probleme, kako da imala svoju plaću, svoje primanje. Nikakvi drugi, nikakva druga pomoć je zapravo, rekao bih, trla baba lana. Ovo je poanta. Da li taj sudac se radi sud? Kako je moguće da sud? Kako je moguće da mi kao društvo njom plaću? Tražio povećanje 50% dobive. Što je radio dvije godine? Godinu i pol dana od onih 6 mjeseci gdje je prošao rok. Zašto niko to pitanje postavlja? Zašto taj sudac imeno i prezveno nije prozvan do sada? Zašto sudsko vijeće nije napravilo korak? Zašto svi muče, sindikati, udruge, svi muče? Kad su sudcu pitanje, popne se glava i kaže se ne, to nije naš problem. Možda zato što misliš sutra, ako ti dođeš pred sud pa se ti možeš plašiti, pa će tebe neki njegov kolega, ne znam nije što. Gospodin Hranje, ne znam gospodine, je rekao jedan dobro stvar, ali nije do kraja. Nije stvar novca, toliko koliko imati dobrog odvjetnika koji je dobar za suca. Tako naše društvo funkcionira. Ne samo što ti imaš dobrog odvjetnika, on je, ne znam, ja, ono, neki efante, ibel, odvjetništvo uzima skupu sad. Sve samo to ovdje, samo dobro sa odvjetnim sucima. Ja ću izmišljati jedan primjer iz svoje praksi, vrlo jednostavno. Ja sam poštena čovjeka na mjesto financijskog direktora. I meni se javi jedan odvjetnik, moj prijatelj, nije bilo. I kaže, znaš, po sutkinje, sestra, traži posao. Pa normalno ih sjavljaju, natječe kao sustav ljudi, mi biramo najbolji, ja biram najbolji. Meni treba najbolji direktor financija. Pa daj, ajde, pusti to najbolji, treba to, kurne, znaš, ti imaš neko knjiženje tamo, čistiš knjige zemljišne. Ja ga čekaj, ti hoćeš da zaposli tvoju prijateljstvu, sutkinje, sestru, da bi ti meni mogu očistiti knjigu. Pa nemoj sad baš da, ja kajem kao sad, naravno da nije dobro posao. Ali ne samo zbog toga, doista nije bila vlasna sadatka, gospođa bila prevencijom, ne treba nekoj koja je znao uopće u Baltic Computer za početak. Dakle, nije bila niti blizu. A tako funkcionira sustav, to je njima normalno. Njima čak to nije što mene pitao nešto van kategorije razgovor. To je sasvim normalan razgovor tim ljudima u takvom tipu, u takvom okruženju. Kako je moguće da to prolazi? Kako je moguće da su suci praški postali, ja bih rekao, naravno da je sustav nevrstan, ali ne možeš ti vrijati, ne raditi. Pravda mora biti brza, mora biti efikasna. I to kao društvo mi moramo tražiti na dnevnoj bazi. Svaki dan, doslovno. To je jedini način da ovaj sustav ne funkcionira. Ne samo u mjestu slučaju Adriane, nego i sve drugi. Da ne kažem da ja čekam se naplatu tu XY novaca i to traje godinama, nešto čak i desetljećima, ne možete vjerati. Dobio sam postupasku, pa je došlo na Vrhovni sud i čeka se, taj firma propala 3 puta do sada. Toliko imamo neefikasno sustav da je to rana ovog sustava. Ogromna. Ako su problem plaće, dignite ih još kao profunkcionira. Ne može se ovo više trpiti jednostavno. To je točno, to je prva stvar. Na taj način se pomaže najviše zviždačima. Ta sustav profunkcionira. I druga stvar, ako ste gospođo Heson imali 40 slučajeva godišnje, pa zar vi nemate novaca za 40 slučajeva sve financijski popratiti i svima dati besplatnu pravnu pomoć? 40 slučajeva. Pa to brojite. Pa da, ono. Prvenstveno treba shvatiti šta naša institucija može, šta ne može. Ovo sve što ste vi rekli, ja razumijem sve što navodite i zašto to navodite, međutim, isto tako postoje i zakon po kojem naša institucija radi. Znači, mi ne možemo pružiti pravnu pomoć, nismo na to ovlašteni, zna se ko pruže pravnu pomoć, odvjetnici. Drugo, ovi slučajevi koji su nam stigli,
ili postupamo. Nisu to tek tako jednostavno neki slučaj. Čuli ste i priču gospođe Cvrtila, ja ću vam reći. Prijave koje kod nas dolaze, to je jedan broj. Ali u tom predmetu, to su registratori predmeta, u tom predmetu ima toliko prijava nepravilnosti, toliko stvari treba napraviti, prosljeđivati tijelima, slati požurnice, tražiti informacije, vraćati se nazad prijaviteljima. Ja ne bih podcjenjivala brojke koje sam vam navela iz razloga što svaki taj predmet bi možda u nekim drugim okolnostima bilo 40 predmeta. Prema tome, možda postoje neka velika očekivanja od naše institucije, međutim isto tako i mi radimo u okviru zakona, postoji zakon o pučkom pravobranitelju, postoji zakon o zaštiti prijavitelja nepravilnosti, mi ne možemo ići protiv zakona. Druga stvar, nekada kad gledate neke situacije i kažete da on je zviždač i moramo se pružiti pomoć kod toga napravo. I možda u prvi mah to izgleda tako, ali ako vam zakon kaže na koga se prijavljuje i šta treba po njemu napraviti, i mi idemo, ovo teoretski, mi idemo šire jer hoćemo pomoći čovjeku, i taj čovjek dođe poslije na sud, i šta će se dogoditi? Sudac će reći, ne gospodo, niste primijenili zakon kako trebalo, nije prijavitelj nepravilnosti i ne može dobiti zaštitu temeljem ovog zakona. Prema tome, mi možemo biti zadovoljniji više ili manje sa nekim zakonom, ovaj sada na snazi. Mi jesmo davali prijedloge kako bi on mogao izgledati bolje, šta bi se moglo unaprijediti, nešto je usvojeno sa novim zakonom, nešto nije, ali on je sada tu. I dok je tu, svakoj osobi koja od nas dođe, moramo pristupiti na način da primjenimo taj zakon. Možda će to nekada biti više ili manje pravedno, nažalost živimo u svijetu gdje pravda i pravo nisu uvijek izjednačeni, ali ako idemo mimo zakona, dogodit će se da čovjek dođe na sud i da izgubi sudski spor. Nije garancija da će ga dobiti ako idemo u skladu sa zakonom, ali postoji naša odgovornost da postupamo u okviru onoga što nam je propisano. Evo, ako sam odgovorila na vaše.